zašto su naše meso i riba odličan izbor, jer znate da uvijek dobivate svježinu dobro zaštićenu pakiranjem. Proizvodi u našoj ponudi su sigurni, kontrolirani i zaštićeni od vanjskih utjecaja. U Lidlu vas očekuju vrhunska kvaliteta i najviši higijenski standardi svježeg mesa i ribe. 100 ljudi, 100 čudi, ali svi volimo kvalitetu i sigurnost. Lidl, više za vas.